Iz dnevnika Svete Faustine. Isuse, doista bi bilo teško trpjeti da nema tebe, ali ti, Isuse na križu raspeti, daješ mi jakost i uvijek si s mojom dušom koja trpi. Stvorenja napuštaju čovjeka u nevolji, ali ti, o Gospodine, ti ostaješ vjeran. Često se bolesnu događa onako kao što se dogodilo Jobu u Starom Zavjetu. Dok se hoda i radi, sve je dobro i lijepo. Ali kad Bog pošalje bolest, nekako je tih prijatelja sve manje. Ali ih opet ima i zanima ih naša bol. Ali ako Bog pošalje dugotrajnu bolest, pomalo nas napuštaju i ti vjerni prijatelji. Sve rjeđe nas posjećuju i njihovi nam posjeti često donose muku. Umjesto da nas utješe, predbacuju nam neke stvari koje nanose još više boli. I tako duša, poput Jobove, ostaje sama. Ali na sreću, nije sama, jer je s njom Isus, hostija. Kada sam proživljavala već spominjana trpljenja i čitavu noć provela u gorčini, ujutro, kada je došao svećenik i donio mi svetu pričest, jedva sam se suzdržala da iz svega glasa ne zavičem: zdravo, istinski i jedini prijatelju. Sveta pričest daje mi snagu trpjeti i boriti se. Još jedno želim naglasiti, a to sam i sama osjetila. Kada Bog ne daje ni smrti, ni zdravlja, i to traje godinama, okolina se navikava na to i misli da čovjek i nije bolestan. Tada počinje tiho mučeništvo. Samo je Bogu poznato kolike duše prinose žrtve. Kada sam se jedne večeri osjećala tako loše, da sam se pitala kako ću se dovući do ćelije, naišla sam na sestru upraviteljicu kako jednoj sestri asistentici nalaže da ode do porte po određenom zadatku. Kada je ugledala mene, rekla joj je: ne, sestro, jer jako pada kiša. Nećete vi ići, već sestra Faustina. Odgovorila sam da dobro. Izvršila sam zadani nalog uz napor koji je jedino Bogu znan. Često se postupa kao da je sestra drugog kora od kamena, ali i ona je čovjek. Ima srce i osjećaje. Tada sam Bog dolazi u pomoć, jer duša sama ne bi mogla podići te križeve o kojima još uopće nisam pisala i u ovom trenutku nemam ni namjeru pisati. Ali kada osjetim nadahnuće, pisat ću. Danas, za vrijeme svete mise, vidjela sam Gospodina Isusa u muci. Umirao je na križu i rekao: Kćeri moja, razmatraj često moju muku koju sam za te podnio i ništa ti se neće učiniti teško što za me podnosiš. Najmilije me je kad razmatraš moju pregorku muku. Sjedini svoja sitna trpljenja s mojom bolnom mukom, da bi ona imala beskrajnu vrijednost pred mojom uzvišenošću. Naša zajednička molitva. O ljubljeni naš Isuse, čija ljubav je neizmjerna, pošalji duha svoga da nas jača svaki dan. Slabi smo, Isuse, padamo na svakom koraku, pridigni nas. Pomozi nam da samo gledamo u Tebe, vječno spasenje, u Tebe, u hostiji u kojoj nam se daješ svaki dan iznova.
Daj nam, premili naš Spasitelju, da crpimo snagu iz te male hostije. Gledajući tebe, Isuse, da se svaki dan sve više sjedinimo s tobom. Da naše boli i križevi budu samo to. Da svoje dnevne obaveze odrađujemo sa ljubavlju prema tebi i prema bližnjem. Ti si naš učitelj, naša nada i ufanje. Marijo, naša majčice, utječemo se tebi. Ogrni nas svojim plaštem ljubavi, da spoznamo dubinu vjere koju si ti imao. Krvi Kristova, pobjednice zlih duhova, spasi nas. Sveta Faustino, moli za nas. Christe